Temom okrada je dostupnost arhivskog gradiva u hrvatskoj i slovenskoj arhivskoj legislativi, znači usporedba. Molim sljedeći sajt. Arhivsko gradivo je dio svjetske kulturne baštine, a predstavlja memoriju naroda i nacija, te svjedoči o pravnom aktu vezanom uz poslovne procese i postupke. Sljedeći slajd. Hrvatska i Slovenija su dvije susjedne države koje su svoju neovisnost stekle početkom 1990. godina, a povezuje ih više dodirnih točaka poput pripadnosti istoj državnoj zajednici u prošlosti, znači Austro-Ugarska monarhija, Kraljevina Jugoslavija, Socijalistička federativna republika Jugoslavija, zatim pripadanje srednjoevropskoj kulturnoj tradiciji, utjecaj njemačke, talijanske i mađarske kulture, podvrgnutosti istom upravno-teritorijalnom ustroju u bivšoj državi, republike, oblasti, Kotarevi općine, jednaka razina ekonomskog razvoja, članstvo u euroatlantskim integracijama, znači Europska unija, Sjevernoatlantski, odnosno NATO savez i slično. Sljedeći slajd, molim. U pogledu pravne legislative koja se odnosila na zaštitu arhivskog gradiva u bivšoj državi Jugoslaviji, Hrvatska i Slovenija primjenjivale su iste propise koji su usvajani na saveznoj razini, te su isti primjenjivani do raspada u obje tadašnje republike. Nakon stjecanja neovisnosti međunarodnog priznanja 1991. odnosno 1992. godine, Hrvatska i Slovenija su se okrenule prema uvođenju liberalne demokracije i tržišnog gospodarstva. Što se tiče zaštite kulturne baštine, te time i arhivskog gradiva, obje su nastojali slijediti smjer i Međunarodnog arhivskog vijeća kao autoriteta u svjetskoj arhivskoj zajednici. Kao samostalne i suverene države, Hrvatska i Slovenija prve zakone o arhivskom gradivu usvojile su 1997. godine. Sljedeći slajd, molim. U skladu sa suvremenijim praksama uvjetovanim uvođenjem informacijsko-telekomunikacijske tehnologije te prelaskom na digitalno poslovanje, Slovenija 2006. godine usvaja novi zakon o zaštiti dokumentarnog i arhivskog gradiva i arhivima, kojim je poboljšana zaštita arhivskog gradiva kako u klasičnom, tako i u elektroničkom obliku, te su implementirane smjernice i preporuke Međunarodnog arhivskog vijeća, poput etičkog kodeksa arhivista, kao i zakonske odredbe u svezi zaštite osobnih podataka, tajnosti podataka, pravo na pristup informacijama koje se odnose na dostupnost i korištenje arhivskog gradiva. Može sljedeći slajd. U novom zakonu problematičan je zakonski članak koji se odnosio na dostupnost gradiva koje sadrži osobne podatke, odnosno gradiva nastalog djelovanjem bivših društveno-političkih organizacija, na primjer Savez komunista Slovenije, zatim tijela javne uprave i pravosuđa, sigurnosno-obavještajne službe koje je dostupno bez ograničenja, osim gradiva koje sadrži osobne podatke pojedinaca kojima su kršena ljudska prava i slobode. Već 2007. i 2008. godine Vlada Republike Slovenije donosi uredbu i sporazum kojim je derogiran, može sljedeći slajd, kojim je derogiran zakonski članak iz zakona, odnosno uspostavljanje posebni režim što se tiče dostupnosti gradiva. Navedeni zakon će zbog medijskog interesa tokom 2010. i 2011. biti predmet javnih rasprava i diskusije, te će se zbog spornog zakonskog članka naći i u fokusu provjeravanja usklađenosti sa Ustavom na Ustavnom sudu Republike Slovenije. I u konačnici će prijedlog spornog članka zakona biti predmet referenduma u lipnju 2011. te će kao takav biti odbačen. Može sljedeći slajd. Sporni članak zakona, odnosno prijedlog istog, bit će iznova predmet referendumskog odlučivanja 2014. godine, te će zbog niske izlaznosti od svega 11,64% biti odbačen. Takav članak zakona od 2014. godine zahtijevao je promjenu prakse što se tiče korištenja gradiva bivše službe državne bezbednosti, odnosno uprave državne bezbednosti, pa je gradivo dostupno tek nakon određenih proceduralnih postupaka koji uključuju plaćanje takse za upravni postupak, slanje obrazloženog elaborata na arhivsko povjerenstvo te posebne pripreme i anonimizaciju zatraženog gradiva za korisnika. Sljedeći slajd. U Hrvatskoj je 2018. godine usvojen novi zakon o arhivskom gradivu i arhivima u kojem je kroz nekoliko zakonskih članaka regulirana dostupnost arhivskog gradiva.
Novi zakon donio određene promjene što se tiče dostupnosti i korištenja arhivskog gradiva, te prvenstveno predviđa mogućnost korištenja samog gradiva od njegova nastanka, ukoliko nisu zakonski predviđene ograničenja poput klasificiranih tajnih podataka, odnosno implementirane su preporuke Vijeća Europe i Međunarodnog arhivskog vijeća. Može sljedeći slajd. U pogledu dostupnosti javnog arhivskog gradiva koje sadrži osobne podatke u zakonu iz 2018. godine promijenjene su odredbe te je isto gradivo dostupno 100 godina od rođenja osobe ili nakon smrti osobe na koju se odnosi osobni podatak, odnosno ukoliko podaci nisu poznati, gradivo postaje dostupno 70 godina od nastanka. Sljedeći slajd. U zakonu je predviđena mjera anonimizacije, odnosno prikrivanje identiteta osobe na koju se podaci odnose, ukoliko se javno gradivo daje na korištenje prije isteka roka dostupnosti. Zakon iz 2018. godine također omogućava dostupnost gradiva bivših društveno-političkih organizacija, tijela javne uprave, pravosuđa, obavještajno sigurnosnog aparata nastalog prije 30. svibnja 1990. godine bez ograničenja, osim gradiva koje sadrži osobne podatke osoba koje nisu bile javni dužnosnici, odnosno bile su žrtve progona bivšeg režima. Ako može sljedeći slajd. Zakon o arhivskom gradivu i arhivima iz 2018. godine kod donošenja nije u Hrvatskoj bio predmet pojačane medijske pozornosti, osim u slučajevima poput sudskog procesa protiv bivših pripadnika obavještajnog aparata u Saveznoj Republici Njemačkoj zbog ubojstva hrvatskog političkog emigranta, te u slučajevima prilikom rasprava u Hrvatskom saboru između aktualne vlasti i oporbe zbog dnevno-političkih potreba. Tako može sljedeći slajd. Iako su kroz 30 godina vlastite neovisnosti Hrvatska i Slovenija prošle turbulentno razdoblje u prilagodbi tekovinama liberalne demokracije, što se pristupa oko zaštite i korištenja arhivskog grada nastalo u razdoblju prije 1990. godine tiče, može se naglasiti da prakticiraju slične prakse. Trenutne odredbe u hrvatskoj i slovenskoj arhivskoj legislativi mogu se opisati kao odraz tranzicijskih procesa kroz koje obje države prolaze. Puno vam hvala na slušanju.